Današnjim okruglim stolom u stvari obilježavamo 70. godišnjicu oslobođenja grada Rijeke u organizaciji naravno sa Savezom antifašističkih boraca Primorsko-goranske županije, Udrugom antifašističkih boraca i antifašista grada Rijeke. Obilježavanje ove značajne obljetnice za grad Rijeku svakako je važno iz razloga da se generacijama koje dolaze prenese povijesna istina i da se jasno kaže gdje smo bili i da smo bili na pravom putu i 45. godine kada su partizanske jedinice oslobađale grad Rijeku i u stvari sjedinile ga sa Republikom Hrvatskom. I zauvijek izbrisale povijesnu granicu nametnutu na Riječini koja je dijelila grad Rijeku na Rijeku i Sušak. Partizanske jedinice pod vodstvom Josipa Broza Tita tu su granicu za vijekove izbrisale i spojile Rijeku u jedan grad. I nam je cilj da još jednom vratimo se u tu prošlost, u tu tešku prošlost. Evo vidjeli ste, ako ste prošli Korzom, jučer smo otvorili izložbu o porušenoj, razrušenoj Rijeci i ujedno i početku obnove naše Rijeke, našeg grada. Tako da očekujem da ćemo još jednom, a što je jako potrebno, sjetiti se tih dana sa jednom jedinom porukom svima nama. Mi posebno naglašavamo i mladima i ovim ćemo prilike to naglasiti, a to mi u našim udrugama antifašističkih boraca i antifašista i grada i županije i svim našim udrugama naglašavamo da bi se svi skupa podsjetili na te strahote koje su bile, a mlađim generacijama da koje su slabo upoznate i jako loše upoznate sa time što se događalo, da i oni nešto nauče, da ako bi svi skupi zalagali se da se to više nikad ne bi ponovilo. Ovo je skup i to veoma opsežan, jedan je od rijetkih na ovu temu u području Zapadne Hrvatske i o njezinoj prošlosti u najnovije doba. Jer je Zapadna Hrvatska stjecajem okolnosti, dio Dalmacije, bio pod teškim udarcima već iredentizma iz 19. stoljeća. Tako da se to pretvorilo i u fašizam. A počeo je fašizam što se zaboravlja upravo u Rijeci. Evo, u zgradi smo gdje je bio, između ostalog, i Gabriele D'Annunzio, divan poeta i pjesnik, ali ljudi psihijatrijski. I on je stvorio fašizam. On je napravio sve ono što su napravili kasnije i Mussolini i Hitler, samo mu je bilo kratko vrijeme pa nije uspio konclogore napraviti. Mussolini je došao ovdje kada je osnovao stranku, prošao je kroz Rijeku, nikoga nije primijetio. Ovo što se događalo ovdje sa tim ubojstvima strahovito mnogo, tri konclogora su bili u Zapadnoj Hrvatskoj, i druga stvar je šta je bila ta bitka za Rijeku gdje je strahovito mnogo poginulo osobito mladih Dalmatinaca jer je Primorska divizija i Srpska već su bili prema Trstu, su išli tamo. Tako da se to dogodilo, taj nesretni igrištelum što su napravili Njemci od Riječkog kazališta do Gore, do Klana, da je to djelovalo strahovito. Tako da je to jedna tragedija koju moramo uvijek i sa velikim znakom poštovanja prema palim tim, i to manje više, sve mladi dečki su bili. I još nešto, ono što moramo pamtiti i davati čast, to je 70. godišnjica prva instituta u Hrvatskoj 45. jer Rijeka je oslobođena 3. svibnja, a 28. svibnja već prva vlada formira Jadranski institut u Sušaku. Ne u tadašnjoj Rijeci, ne u Sušaku, i oni će se boriti da Pariško mirovnu konferenciju, da se 47. godine konačno i Rijeka i Istra inkorporiraju domovinu. Kud ćete više? A ovo što imamo te pale naše i nevine i maše žena, djeca ubijenih, to je strava Božja i uvijek se moramo njih s velikom poštovanjem i časti sjećati.